Danas Sveta Saborna i Apostolska crkva Hristova slavi Svetu Mariju Egipćanku. Životopis ove divne svetiteljke napisao je Sveti Sofronije, patrijarh Jerusalimski. Neki jeromonah, starac Zosima, udalji se jednom uz časni post u Zajordansku pustinju za 20 dana hoda. Na jednom on ugleda jedno ljudsko biće, suha, naga tijela i kosi bijele kao snijeg, koji nagne bjegati od pogleda Zosimovog. Starac je dugo trčao dok ono biće ne prileže u jednom potoku i ne viknu: "Avo Zosime, prosti mi radi Gospoda, ne mogu ti se obratiti jer sam žena naga." Tada joj Zosim dobaci svoju gornju haljinu, ona se ogrnu i javi mu se. Ustrašen biješe starac, čuvši svoje ime iz usta te žene nepoznate. Poslije dugog navaljivanja njegovog, žena mu ispriča svoje žitije. Ona biješe rođena u Misiru i od 12. svoje godine poče živjeti razvratno u Aleksandriji i provede u razvratu punih 17 godina. Gonjenja bludnim ognjem tjelesnim, ona sjede jednoga dana na lađu koja pljovaše ka Jerusalimu. Prispev u sveti grad, htjede i ona ući u crkvu da se pokloni častom krstu, ali je neka nevidljiva sila sadržavljaše i ne davaše joj ući. U velikom strahu pogleda ona u ikonu presvete Bogorodice u pritvoru i moljaše se njoj da joj dopusti ući i celivati časni krst, ispovjedajući grešnost i nečistoću svoju i obećavajući da će poslije poći tamo kamo je sveta prečista bude uputila. Tada joj bi dopušteno ući u crkvu. Pošto cjeliva krst, izađe ponovo u pritvor pred ikonu i zahvali se Bogorodici, no u tom ču glas: "Ako pređeš Jordan, naći ćeš dobar mir." Ona odmah kupi 3 hljeba i krene za Jordan, gdje stiže istog večera. Sutradan se pričesti u manastiru Svetog Jovana i pređe rijeku. I prožive u pustinji čitavih 48 godina u prevelikim mukama, u strahu, u borbi sa strasnim pomislima, kao i sa divljim zvjerovima. Hranila se zeljem. Poslije toga, kada staješe na molitvi, vide je Zosima kako stoji uzdignuta na vazduhu. Ona ga zamoli da iduće godine donese joj pričešće na obalu Jordana, a ona će doći da se pričesti. Iduće godine Zosima dođe s pričešćem uveče na obalu Jordana, no čuđeše se kako će svetiteljka preći Jordan. U tom vide prema mjesečini da ona dođe rijeci, prekrsti rijeku i pođe po vodi kao po suhu. Kada je pričesti, ona ga zamoli da iduće godine dođe u onaj isti potok gdje su se prvo vidjeli. Zosim ode i nađe tijelo njeno mrtvo na onom mjestu i više glave na pijesku napisano: "Pogrebi, avo Zosime, na ovom mjestu tijelo smjerne Marije, predaj prah prahu. Predstavila sam se 1. aprila u samu noć spasonosnog Hristovog stradanja po pričešću boženstvenih tajni." Iz ovoga napisa dozna Zosima prvo njeno ime i drugo i strašno čudo da je ona prošle godine one iste noći kad se pričestila stigla u taj potok do koga je on morao putovati 20 dana. I tako Zosima sahrani tijelo čudesne svetiteljke Marije Egipćanke, a kada se vrati u manastir ispriča cijelu istoriju njenog života i čudesa koja je on lično vidio od nje. Tako Gospod zna da proslavi pokajne grešnice. Sveta Marija spominje se još i 5. nedelje časnog posta. Crkva je ističe vjernim u te postne dane kao uzor pokajanja. Upokojila se oko 530. godine. S praznikom. Amin.